još od djetinjstva već mi je i prilaz rijeci bio uzbudljiv doživljaj. Vjerojatno ne bih mogao doći k sebi da mi je netko kao dječaku mogao reći: evo sada ćeš jednu za drugom vidjeti 4 rijeke, pa ti sinko biraj koja je ljepša. Naime, doživljaj divljine rijeke je meni bio vezan uz najvažniju knjigu djetinjstva, a bogme i poznih dana, Huckleberry Finn. Bistre rijeke, zarasla obala, slikovite ruševine, sve je doživljaj. 4 rijeke sada su primjer ozbiljnih razgovora o budućnosti hrvatskog turizma.